Mi smo udruga hrvatskih branitelja, dragovoljaca Domovinskog rata, ogranak Dugopolje. U Dugopolju brojimo negdje oko 70 članova. Taj ponos, taj osjećaj, ja vam to ne mogu opisati. Znači, ja se sad naježim. Znači, ja tu zastavu polako dižem gore, a dole se pjeva Lijepa naša domovina, junačka zemlja mila. To je osjećaj koji ostaje za cijeli život. Ja sam zapovjednik voda, Gavran 32, ponosan. Ne mogu opisati koja je tu bila sreća kad bi mi njih stjerali, oslobodili neke prostore. I to je stvarno bilo puno srce, puna duša. Bio sam baš jak, sa tvrcom bio jak u zatvoru. Ja nisam pa pod njihov nikak utacao. Oni mene jesu mogli tući, ali nisu mogli slomiti srce. Jer smo mi znali da se borimo, zašto se borimo. Mi branitelji znamo da je vrijedilo. Vrijedilo je da moje dijete ide danas slobodno u školu, da živi u slobodnom Hrvatskom, da živi u uvjerenjima koje ono želi, ali vrijedilo je. Vrijedno, nema toga je li je ili nije, nego je. Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novi Đir Dugopolje. Kada su se stvarali temelji naše budućnosti, stotine Dugopoljaca hrabro su krenule u obranu svoga kraja. Njihova ljubav prema domovini temelj je današnje Hrvatske, a uspomenu na te dane ponosa, kao i brigu o prijateljima iz udruge branitelja, danas vode upravo oni koji su taj teški životni put i sami prošli. Gospodine Plazibat, koliko članova danas brojite u Dugopoljskom ogranku udruge? Mi smo udruga hrvatskih branitelja, dragovoljaca Domovinskog rata, ogranak Dugopolje. Inače sam i predsjednik Splitsko-dalmatinske županije. Imamo 16 ogranaka. U Dugopolju brojimo negdje oko 70 članova. Imamo, nažalost, u ratu poginulih naših troje, našega pokojnoga Vijeku, našeg pokojnog Božidara Čipčića i Zorana Rogošića. Koje su glavne aktivnosti i ciljevi kojima se udruga danas svakodnevno posvećuje? Imamo aktivnosti gdje smo radili na našoj kapelici hrvatskih mučenika u čast našeg pokojnog Don Šimuna Karamana. Kapelica se nalazi na visine od 750 metara nadmorske visine, gdje smo za nekih 29,5 tisuća kuna izgradili tu predivnu kapelicu. Napravili smo jedan predivni heliodrom na Mosoru koji je 22 metra dugačak, 11 metara širok, gdje se i dan danas spuštaju po noći i obučavaju mladi piloti. Napravili smo niz naših izletišta i svega za ljude koji se nađu u prirodi. Napravili smo jedno predivno malo izletište za invalidne osobe kod Kraljeve Peći, koja je staza isto napravljena u dužini od 1 kilometra, gdje može doći sa djecom, sa invalidnim osobama, gdje mogu cijeli dan boraviti u prirodi. Gradili smo spomen dom 7. gardijske brigade na Dujakuši i spomenik domovini u suradnji sa planinarskom udrugom i Gorskom službom spašavanja. Napravili smo jedno lipo igralište za naše pilote u Divuljama. Tu je pomogla naša općina, gdje imamo strahovitu izuzetnu suradnju sa njima. Za sve naše projekte ne bi bili u mogućnosti da nije naše općine i naše županije koji nas prate u korak u financijskim situacijama. Iako su svi oni dijelili isti zajednički cilj, svaki branitelj nosi svoje jedinstveno, duboko osobno iskustvo. Gospodine Balić, kako je zapravo izgledao vaš prvi pravi susret s tim povijesnim danima? Moj ratni put počima 1.12.1991. se uključiva u Hrvatsku vojsku. Početci su bili čuvanje vojane na Visokome, a prvi moj jedan susret sa ratom je bio 15.1.1992. godine. Imali smo prisegu u Solinu, znači 114. brigada ima prisegu i iz Solina krećemo za Čavoglave. Taj moj prvi dan nikad u životu ne mogu zaboraviti. Nebo svitli, tuču sa svih strana, a vi imate osjećaj da će vas pogoditi. Moja je glava bila u zidu od straja, to vam govori otvoreno. Znači moj straj, moja glava bila u zidu. Ja sam samo Bože, šta će se desiti? To može trajalo 10-15 minuta i normalno kad su naši uzvratili ovo ono, to se smirilo. Naš ulazak u Čavoglave je bio po noću 10-11 sati. Znači to je moj prvi susret sa ratom. Ono po čemu vas hrvatska javnost danas najviše pamti svakako je trenutak povijesnog ponosa ispred Banovine 1991. godine. Kakav je bio osjećaj u tom trenutku visoko podići hrvatsku zastavu? Radnici škvera su tražili deblokadu grada, mjesta Kijeva i ispred te zgrade Banovine bilo možda 50-60 hiljada ljudi, jedna masa ljudi, jedno domoljublje, jedna osjećaj ponosa, strasti. Bili smo na sve spremni. I u tome prosvjedu, pošto Jugovojska nije
nije udovoljila zahtjevima škverana. Masa ljudi koja je dole bila, jedan povijek, hoćemo zastavu. A imate ispred zgrade Banu jedan veliki stup, možda ima 10-12 metara. Kako se popenat, kako stavi zastavu? Našao se ni konape, prebacili smo konape preko stupa i dok sam se penjao u taj stup, ljudi su vikali Stipe Božić, evo ga Stipe Božić. Taj ponos, taj osjećaj, ja vam to ne mogu opisati, znači ja nemam nikakve zaštite gore. Ja sam držim se toga stupa i stavljam tu hrvatsku zastavu. Ja se sad naježim. Znači ja tu zastavu polako dižem gore, a dole se pjeva Lijepa naša domovina, junačka zemljo mila. To je osjećaj koji ostaje za cijeli život. Kada danas s odmakom od 30 godina gledate na slobodnu Hrvatsku, smatrate li da je sav taj vaš trud, hrabrost i borba za domovinu vrijedila? Mi branitelji znamo da je vrijedilo. Vrijedilo je da moje dijete ide danas slobodno u školu, da živi u slobodnom Hrvatskom, da živi u uvjerenjima koje ono želi. Premda smo različiti, nebitno, ali vrijedilo je. Vrijedno, nema toga je li je ili nije, nego je. Iza svakog branitelja stoji težak put, ispunjen velikim izazovima, gubicima i nevjerojatnim odricanjem za domovinu. Gospodine Juranić, kako je izgledao taj sam početak vašeg puta? Ja sam tada imao 2 djece, ja sam poslovođa u firmi u Zagrebu. Iako nisam služio Tita, kupio sam pušku, krenija u rat, ostavio 2 djece i mene je zvalo nešto u meni da krenem i ja prema tom cilju. Početak je bio jako težak, nije se imalo oružja, kasnije smo dobili naoružanje pristojno u našoj gardijskoj brigadi i onda je već bilo i lakše, bilo je svega i svačega, uglavnom se krenulo sa vrlo malo metaka. Kako je zapravo izgledalo to vaše iskustvo borbe na terenu? Ranjen sam bio na Popovcu, čistili smo gori sela, tukli smo kovačiće, bijele stjenje iz minobacača, jer ja sam bio na minobacačima, u vodu sam imao minobacače. Ja sam zapovjednik voda, Gavran 32, ponosan, puno srce, puna duša, bez obzira bilo je žrtava velikih. Ja mislim da je oko 370 ljudi, mladi momaka poginulo u 1. gardijskoj brigadi, što je jedna impulzivna brojka. Velika brojka. Među braniteljima su i oni koji su prošli najteža iskušenja. Gospodine Balić, možete li podijeliti kako je zapravo izgledalo to vaše iskustvo? Moj ratni put polazi od 1.6. u Resniku, gdje poslije odlazimo u Drniš, pribacivamo se u Vrliku, iz Vrlike idemo u Kijevo, gdje 26.8. Kijevo pada i gdje nas nekolicina Dugopoljaca zarobljavaju i odvode nas u Knin, kod Martića u zatvor. Tu sam bio 3 mjeseca zarobljen, tučem, maltretiran i onda poslije ide na razmjenu nakon 3 mjeseca i onda sam idem doma na odmor mjesec dana i gdje se vraćam u 4. brigadu. Kakav je zapravo bio taj neopisivo težak osjećaj u zarobljeništvu? I jeste li u tim izazovnim trenucima vidjeli kakvo svjetlo na kraju tunela? A jesam, ja sam uvijek to bio sam baš jak, sa tvrcom bio jak u zatvoru. Ja nisam podnio nikakvih utjecaja, oni mene jesu mogli tući, ali nisu mogli slomiti srce. Jer smo mi znali da se borimo, da što se borimo. Kako danas provodite vrijeme sa svojim prijateljima iz udruge i koliko vam to zajedništvo pomaže u miru? Lagano se družimo, okupljamo se preko naših dragovoljaca, prijatelja, planinara, gdje imamo dosta volonterskih dana, rađe i tu gubimo naše vrijeme. Tu se nekako nama ispunjavamo svoju dušu tu i idemo zajedno sve na ove naše godišnjice u Čepikuće, gore Borovo selo, Vukovar, kompletan čitavi 18, Škabrnju našu, idemo svake godine. Nedavno je Dugopolje i cijelu Hrvatsku napustio brigadir Ante Čokolić. Gospodine Alduk, možete li nam reći nešto više o njemu? Pa Ante Čokolić je bio jedna iznimna figura u 4. brigadi. Ja kao zapovjednik satnije u to ratno vrijeme mogu reći da je on bio zapravo prototip poželjnog vojnika. Bio je medicinske struke, znači srednju medicinsku školu završio i to mi je bio od velike pomoći. Bio sam siguran da će on riješiti svaku situaciju. I tako je i bilo. Spašavao je ljude. Pa moram reći da je bio duhovit tip u smislu da je
Oni uvijek prave nekakve smicalce, ne zlobne, ne zločaste. Nego uvijek je nastoja podignuti atmosferu, uvijek je držati dobro raspoloženje i onda, čak i onda kad je bilo najteže. Njegova knjiga trajno čuva vaša svjedočanstva od zaborava. Što ga je potaknulo da zapiše te uspomene? Ta knjiga je zapravo ratni put naše satnije. On je od prvog do zadnjeg dana bio u toj istoj satniji. Pa kaže da je pokušava više puta, jednostavno nije išlo. Onda ga je nažalost zatekla bolest. Onda kaže, dok sam ležao u bolnici, odjednom je krenulo. Samo je sipalo, izlazilo to iz mene. Kao da je zna da, nažalost, kraj nije daleko. Uz branitelje na tlu ključnu podršku redovito su pružali i naši vojni piloti. Gospodine Kovač, koja je zapravo poveznica zrakoplovstva i ove dugopoljske udruge? Mi smo dobili helikoptere krajem 1992. godine. 1993. smo počeli raditi sve zadaće. Tako smo na neki način uvježbavali posade i ljude koji su bili dragovoljci iz udruge Dugopolje na način da smo po ovim brdima, kao što ovdje vidite, nosili podvjesni teret, nosili unutarnji teret koji služio njima za opremanje njihovih određenih objekata koji su služili i za obranu i za druge stvari. Tim načinom, znači, što smo osposobili posade koje su dalje bile uključene u ratna djelovanja i njih smo osposobili za rukovanje sa određenim elementima koji se traže, kao što je otkačivanje tereta, ukrcavanje, načini prilaska helikopteru, jer to je dosta opasno, znači kretanje, i oni su kroz taj način bili uvježbani i bili su spremni za provedbu svih tih zadaća. Jer ne mogu sad reći u cjelini da je udruga bila na okupu na jednom mjestu svi. Svaki od njih je bio u određenoj postrojbi i to je postrojbama puno značilo koji su bili ljudi u njima. Ovi ljudi koji sad ovdje za nas, zato što su znali rukovati s tim i to je dalo na brzini provedbe tih akcija koje smo imali. Brojne braniteljske organizacije danas su usko povezane u miru. Gospodine Gavrić-Čerčo, kao član udruge Zbora gardijske brigade, na koji način vi danas najviše surađujete s ovom dugopoljskom udrugom? Pa naša suradnja je počela još za vrijeme Domovinskog rata, tako se nastavila i nakon Domovinskog rata, gdje smo zajedno sa udrugom dragovoljaca i veterana iz Dugopolja, s obzirom da smo zadnje dane rata proveli na Dinari, koja je bila kičma i okosnica Domovinskog rata, i nakon završetka borbenih operacija, zapravo nakon kraja rata i nakon asimilacije u civilno društvo, privikavanja na neratne uvjete i tako dalje, odlučili smo ipak tu našu Dinaru, za koju su mnogi iskrvarili, oplemeniti, učiniti je pristupačnom i s našim herojima koji su ostavili gore živote napraviti trajno obilježje u vidu spomenika, u vidu spomen domova, i tu smo zaista dali jedan veliki obol. Danas je to zahvaljujući i tom i našem malom naporu, pod navodnike malom, i Park prirode Dinara, što nas posebno veseli. Svaki je branitelj po povratku u mir tražio vlastiti put u normalan život. Gospodine Đuderija, vi ste svoj mir pronašli izradom minijaturne kamene Dugopoljske crkve. Kako je došlo do te ideje? Za vrijeme rata doživjeli smo neke velike strahove, nezgode, pogibije. Poslije toga, kad smo se neko se skinio, a neko još ostao, došao bi kući po stresovi, ne bi tresala bi se i žena govori da se smršavlja kao šibica. Poduzeo sam neke mjere pa sam se uhvatio tamo nešto u starom kamenu kuću Konabu, slagat kamen po kamen. Pa sam tražio neke ljude koji su malo moćniji da mi dadu tlocrte i to, tako da sam ja to sve složio u jednu komponentu. Najprije na papir bi ga slika, šemira i složio bi ga. To te je rađeno u detalje, umjerilo koliko vredi kamena gori, tako ima i tu, i vjetraje, i sve živo, što sam god mogao, sredi skinija sam. Ti sam se opustio malo i tu sam uživao i nekako mi je to malo za zdravlje bolje došlo. Snaga i zajedništvo iz onih najtežih dana danas se najbolje vide kroz aktivan doprinos lokalnoj zajednici i rad na novim projektima. Gospodine Plazibat, čime se vi konkretno bavite danas? Iza rata nešto sam morao raditi. Inače sam invalid Domovinskog rata i maloljetni dragovoljac. Svako ima neki svoj san, tako sam i ja imao san, podigne višegodišnje nasade. 20 godina mukotrpnog rada i svega i borbe da dobijemo ovo zemljište. Tu bi se stvarno zahvalio vladi
našeg premijera Andreja Plenkovića koja je u 3 dana riješila na novo zemljište, hvala mu srca i njegovim ljudima, jer da toga nije bilo, dan danas bi ovaj projekat stagnira i ne bi bilo od njega ništa. Zahvaljujem se našem predsjedniku udruge dragovoljaca, gospodinu Zvonku Milasu, koji nas prati u svim našim događanjima i svim našim projektima. Hvala mu od srca i ponosan sam što imam sve svoje članove koji prate naše projekte. Hvala im od srca. Hrabrost dugopoljskih branitelja ostaje vječni podsjetnik na cijenu slobode. Njihov današnji rad i doprinos lokalnoj zajednici jasno pokazuju kako se domovina jednako snažno voli, čuva i gradi i u miru.